Radio Banovina. U ponedjeljak 2. svibnja u Bruxelles je iz zračne luke Zagreb krenulo 40 hrvatskih vatrogasaca. Hrvatska europarlamentarka i sama vatrogaskinja Marijana Petir u srcu Europske unije ugostila ih je povodom obilježavanja 140. obljetnice djelovanja Hrvatske vatrogasne zajednice i blagdana Svetog Florijana zaštitnika vatrogasaca. Po dolasku u glavni grad Belgije i Europske unije članovi predsjedništva Hrvatske vatrogasne zajednice predvođeni Stjepanom Ptičekom i članovi predsjedništva vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije predvođeni Mijom Brlečićem imali su priliku upoznati se s radom Europskog parlamenta gdje su sudjelovali na konferenciji o vatrogastvu koju je zastupnica Petir organizirala u suradnji s organizacijom Fire Safe Europe, a koja se bavi poboljšanjem zaštite od požara u zgradama. Ustroj hrvatskog vatrogastva predstavio je zamjenik predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice Stjepan Ptiček. Ptiček je pojasnio kako Hrvatska vatrogasna zajednica ima 150.000 članova, od čega 60.000 operativnih članova koji sudjeluju na 30.000 izvanrednih intervencija godišnje uz one redovne koje se odnose na gašenje požara. Govoreći o izazovima, Ptiček je istaknuo da je nužno definirati Hrvatsku vatrogasnu zajednicu kao nadležno tijelo za vatrogastvo, kao i iznaći model financiranja vatrogastva koji bi omogućio isti stupanj zaštite na cijelom području Republike Hrvatske. Europska unija ima odgovornost zaštititi zdravlje i sigurnost vatrogasaca kao što oni štite sve građane Europske unije bez obzira na brojne probleme s kojima se susreću u svom radu, naglasila je na konferenciji Marijana Petir. Na konferenciji su govorili visoki i istaknuti predstavnici Europske unije i Europske komisije koji djeluju na području europskog vatrogastva. Konferenciji je prisustvovao i veleposlanik Republike Hrvatske u Kraljevini Belgiji Mario Nobilo. Ponosan na njihov rad, Nobilo je hrvatskim vatrogascima koje je u Briselu ugostila zastupnica Petir čestitao 140. obljetnicu Hrvatske vatrogasne zajednice. U utorak 3. svibnja hrvatski su vatrogasci posjetili svoje briselske kolege u glavnom vatrogasnom stožeru u Briselu, gdje su iz prve ruke saznali kako su organizirani belgijski vatrogasci te kakvom opremom raspolažu profesionalni vatrogasci u Briselu, a predstavljen im je i rad dobrovoljnih vatrogasaca iz Liža. U Belgiji je sveukupno 18.000 profesionalnih i dobrovoljnih vatrogasaca. Profesionalce u potpunosti financira belgijska vlada, kao i opremu za dobrovoljne vatrogasce koji dobivaju naknadu po izlasku na intervenciju. Mijo Brlečić, predsjednik Županijske vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije, iznio je svoje dojmove o navedenom. Ono što je vrlo značajno, što nas je još dojmilo, je to da su oni ušli u neke isto reforme kod njih, što i mi u Hrvatskoj godinama težimo tome, ne samo u izmjeni zakona o vatrogastvu, nego i načinu financiranja. Oni baš to evo rješavaju ovih godina i uspjeli su riješiti tako da kod njih kompletno vatrogastvo i profesionalno i dobrovoljno pokriva vlada njihove države. Znači, sredstva idu iz države i s tim je rasterećena lokalna samouprava i uprava, što je vrlo bitno i kod nas, i da se kod nas nešto malo slično desi i da se pomogne barem u jednom dijelu. Kod nas se zna, financiraju se samo profesionalne postrojbe, dok sve druge općine i gradovi koji nemaju profesionalnu postrojbu ne dobe ništa iz države, i onda mi imamo i problema i u obuci i u uvjetima za tu obuku, a i pogotovo i problema za nabavu opreme koja je potrebna, jer znamo da evo, imamo puno opreme koju smo nabavili poslije rata za našu županiju, međutim tu opremu sad treba zanavljati i vidimo primjer ovdje kako to, znači, drugi rade, što bi trebalo onda biti možda danas sutra primjeri za nas. Inače, u Briselu djeluju samo profesionalni vatrogasci, njih nešto više od 1000, dok u ostalim dijelovima Belgije zajedno rade u zaštiti od požara i spašavanju stanovništva jednako profesionalci i dobrovoljci. Hrvatskim su vatrogascima briselski kolege prezentirali i svoj program obuke, a upoznali su ih i sa raznim specijaliziranim timovima s kojima raspolažu. Mijo Brlečić zahvalio je eurozastupnici Marijani Petir što im je omogućila ovaj posjet. Na takav način nam je omogućila da ovo sve vidimo i da vidimo uopće kako izgleda taj europski parlamentarni grad i sve ovo što se događa tu.
možda neke stvari su nas dojmile, neke stvari možda i nisu, ali nećemo o tim lošim stvarima pričati, ali uglavnom, evo, moramo je se zahvaliti i sigurno je to ta ideja bila dobra. Belgijske vatrogasce profesionalce u potpunosti financira belgijska vlada, što nije slučaj u Hrvatskoj. Postoje i razlike u organizaciji vatrogastva. Eurozastupnica Marijana Petir se nada da će naša vlada imati više sluha i više financijskih sredstava za hrvatsko vatrogastvo u budućnosti. Nas je drugačiji sustav organizacije i financiranja vatrogastva. Upravo o tome je govorio i zamjenik predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice gospodin Ptiček, gdje oni kao hrvatski vatrogasci ponovo traže da Hrvatska vatrogasna zajednica i hrvatsko vatrogastvo imaju jedan stožerni status u hrvatskom zakonodavstvu kad je riječ o organizaciji vatrogastva, ali isto tako kad je riječ o financiranju, jer naravno da to uvijek ovisi od sluha i interesa pojedinog čelnika lokalne samouprave. Tako da negdje možemo reći da imamo dobre primjere, a u nekim drugim slučajevima vidimo da vatrogasci jedva krpaju kraj sa krajem. U Briselu je bilo riječi i o odredbama vezanima za dobnu granicu za odlazak u mirovinu. Mi smo čuli ovih dana, hrvatska vlada je govorila o tome da će povisiti dobnu granicu za odlazak u mirovinu na čak 67 godina i bilo je također rečeno da je to prijenos europske direktive u hrvatsko zakonodavstvo. No, jučer kad smo razgovarali sa nadležnom osobom iz Europske komisije, potvrđeno je da je to autonomna odluka države članice, tako da je to sasvim sigurno također još jedna od tema za razgovor ne samo za vatrogasce, nego vjerojatno i buduće umirovljenike. U dvodnevnom posjetu Briselu boravio je i predsjednik vatrogasne zajednice grada Gline i potpredsjednik županijske vatrogasne zajednice Ivo Prajdić, koji je ovaj boravak u srcu Europske unije ocijenio iznimno korisnim i poticajnim, te je istaknuo da je ponosan na glinske vatrogasce koji su itekako uspješni u obavljanju svojih zadaća u Glini, a svim vatrogascima čestitao je i blagdan njihovog zaštitnika. Čestitkama povodom blagdana Svetog Florijana svim profesionalnim i dobrovoljnim vatrogaskinjama i vatrogascima pridružujemo se i mi. Hvala vam što svakodnevno brinete o našim životima i našoj imovini. A dodajmo i kako će središnja proslava 140. obljetnice postojanja i djelovanja Hrvatske vatrogasne zajednice biti upriličena u subotu 7. svibnja, kada će u Zagrebu pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović biti održan mimohod hrvatskih vatrogasaca i svečana skupština Hrvatske vatrogasne zajednice.